našoj galaksiji nalazi se između 100 do 400 milijardi zvijezda. Jako je teško dobiti točan broj s obzirom na vidljivost s našeg planeta, ali složit ćete se da je to jedan nezamislivo veliki broj zvijezda samo u našoj galaksiji. Neke zvijezde su puno veće od našeg Sunca, neke su manje, ali neke su identične našem Suncu i prema najnovim studijama iz 2020. godine samo u našoj galaksiji nalazi se 6 milijardi planeta veličinom sličnih Zemlji. Planeti koji se nalaze u takozvanom zlatnom pojasu i planeti koji potencijalno mogu sadržavati tekuću vodu. Tekuća voda se prema trenutnim znanstvenim spoznajama smatra svetim gralom potrage za vanzemaljskim životom. S obzirom na starost svemira, s obzirom na beskonačan i nemjerljiv broj galaksija i s obzirom na ogroman broj zvijezda samo u našoj galaksiji, logično je za pretpostaviti da se tamo negdje u određenim okolnostima razvije inteligentan život. Život koji je u debeloj prednosti pred čovječanstvom i inteligentne vrste koje su savladale na izgled prazan prostor svemira. I ono najvažnije, različite vrste života koje znaju jedna za drugu, vrste koje su u međusobnom sukobu, ali vrste koje međusobno surađuju. Danas govorimo o Galaktičkoj federaciji. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Milijarde zvijezda, milijarde planeta, ovo su brojevi od kojih se prosječnom čovjeku može zavrtiti u glavi. Poprilično sam siguran da više od 180.000 ljudi koji prate Balkan UFO kanal smatraju kako je šansa da smo sami u svemiru na razini statističke pogreške. I sama statistika ovdje je neumoljiva i većina vas smatra da se ovaj planet posjećuje već jako dugo vremena. Danas ćemo odgovoriti na neka nova pitanja kojima nismo nikad pričali na ovom kanalu i govorit ćemo o takozvanoj Galaktičkoj federaciji. Federacija koja navodno okuplja veliki broj različitih vanzemaljskih bića u zajedničkoj suradnji. I mišljenja na ovu temu su naravno podijeljena. Ozbiljni ufolozi se ne bave baš previše s ovim pitanjem i smatraju da je većinom riječ o glasinama i neprovjerenim dokazima, dok s druge strane imamo ljude koji čvrsto vjeruju u ovakve stvari. I ovdje ne pričamo o nekakvim nepoznatim ljudima, nego o visokim dužnosnicima, poput Haime Sheda recimo, bivšeg šefa izraelskog svemirskog programa koji smo nedavno govorili. I ljudima kojima ćemo govoriti danas, poput čovjeka po imenu Paul Holliera, bivšeg kanadskog ministra obrane koji prije više od 15 godina otvoreno počeo govoriti o ovakvim stvarima. Jako je zanimljivo kada krenete istraživati ovakve teme. Očekujete raznorazno anonimuse od ljudi upitnog mentalnog zdravlja koji glorificiraju vanzemaljski život u nekakvom New Age-u, tj. Novom dobu. Međutim, uz naravno i takve pojave, dobijete nešto puno ozbiljnije što većina ljudi koja površno prati ove teme uopće ne zna. Dobijete ozbiljne vojne, ali civilne dužnosnike koji pričaju jako zanimljivim stvarima koje sve do nedavno mainstream mediji uopće nisu prenosili. Jedan od takvih ljudi je bivši kanadski ministar obrane koji zbog svojih izjava dobivao je prijetnje smrću. Međutim, nije odustao jer smatrao je da s obzirom na svoje godine jednostavno nema što izgubiti. As a former minister of defense, because people expect me to tell the truth and they expect me to know something. And to tell them what I know and give them the straight goods. So I think the whole thing ties together in a very interesting and very thoughtful manner. And I appreciate actually the opportunity, even though I know that it has put my life in the crosshairs of a couple of people that don't really appreciate what I'm saying. Are you concerned about repercussions? Well, you have to be concerned, but at the same time, I'm 95 going on 96 years old. I've had a good life. I know what happens to people when they die, and I know that it's good, not bad. And so I'm not the least bit concerned about being bumped off, saying the worst thing they can do to me is kill me, and that would be a promotion in a way. So... Say your piece and accept the consequences, whatever they may happen to be. Ovaj čovjek je samo jedan od mnogih koji govori o jednoj te istoj stvari. Izabrao sam ga za današnji video iz razloga jer ovo je jedan od najviših vojnih dužnosnika u povijesti koji je odlučio govoriti o ovoj temi, koji je opet načeo Haime Sheda, čovjek o kojem smo govorili prošli tjedan.
Što je to Galaktička federacija? Prema raznoraznim izvorima, njezina povijest seže u daleku prošlost i prvi galaktički rat koji se dogodio između četiri različite vrste. Vrste među kojima su bili i drevni ljudi. Te četiri drevne vrste su bile ljudi, reptili, felini i karijani. I danas neću ulaziti u to kako su ove vrste nastale, jer to je ogromna priča sama za sebe. O čemu ću govoriti u drugom dijelu i nastavku ove današnje priče, gdje ću se fokusirati samo na to. Ali govorit ćemo o tome gdje nas je to na kraju dovelo. Nakon ogromnog kozmičkog rata koji je rezultirao sa milijardama mrtvih i uništenim planetima, potpisano je primjerje koje je bilo začetak takozvane Galaktičke federacije. I ovo sve se dogodilo prije više milijardi godina. Ubrzamo malo vrijeme do današnjeg trenutka gdje će vas dočekati ovaj planet, vaš rodni planet. Mjesto gdje ste izgubili sjećanje na vaše pretke koji su na ovo mjesto došli još davnih dana i dok će vam neki ljudi reći da su ovo vaši preci, humanoidi koji su uzdigli evolucijskim procesom, drugi ljudi će vam reći da ne samo da ovo nisu vaši preci, nego ni vi niste s ovog planeta. I samo se rezultat više tisućljetnih genetskih miksanja i međusobnih previranja različitih vrsta u borbi za dominacijom. Nakon zadnjeg uništenja prije 12.000 godina i više tisućljetnog mraka u kojem su ljudi zaboravili vlastitu prošlost, ovaj planet zadnjih nekoliko tisuća godina dolazi pod poseban status i dogovor među silama gdje se ljude prividno pušta na samostalan razvoj koji traje sve do 1947. godine i rušenja letećeg diska u Roswellu u Novom Meksiku. Ljudi koji su zaboravili svoju prošlost dolaze u posjed superiornije tehnologije koja je daleko iznad mogućnosti njihovog shvaćanja. I ne samo da dolaze u posjed takve tehnologije, možda i po prvi put u svojoj novijoj povijesti dolaze u otvoreni kontakt sa novim bićem koje nije s ovog planeta. Jedno biće koje je preživjelo pad letjelice. Skrivanje više nije imalo smisla i postojala je velika opasnost od ovakve tehnologije koja se sad nalazila u ljudskim rukama. Nerazumijevanje i nespretno korištenje takve tehnologije moglo dovesti do novih katastrofa i skupina bića čiji se leteći disk srušio u Roswellu se službeno javlja američkoj vladi sa jednim prijedlogom. Vrsta koja sklapa prvi dogovor o slobodnom kretanju i eksperimentiranju nad ljudima na ovom planetu. To u zamjenu za instrukcije kako koristiti njihovu tehnologiju uz obećanje novih tehnologija i oružja u bližoj budućnosti. Možda će vam tek sada biti jasnija eksplozija tehnologije i nenormalan tehnološki razvoj čovječanstva nakon Drugog svjetskog rata. Races in our galaxy are humanoids. They're not exactly the same as we are. They're not put together exactly the same, but we're certainly first cousins. And if you were meeting one on the street, you'd never guess, unless you were very, very sensitive, that it was anybody except somebody from downtown or uptown or somewhere else. But when you start going outside the galaxy, then you get more insectoids and you get the short grays and the long tall grays and all these other forms that look different. And they're all part of the same creation, but they have evolved in different ways from different beginnings and consequently don't look the same. Ovdje je bilo riječ o Greysima ili bićima po nazivu koji znaju doslovno svi, pa i oni koji uopće ne vjeruju ovakve stvari i ovakve priče. Naravno, riječ je o malim sivima. Mali sivi koji već nekoliko tisuća godina vrše genetske eksperimente nad ljudima, stvarajući hibridnu rasu s kojom planiraju naseliti ovaj planet. I prema mnogim ljudima, ti novi ljudi su već među nama i možete ih smatrati novom vrstom Homo sapiensa. That this was really implied in the deal that was made between the United States and the Greys, that they could abduct a certain number of people. They haven't quite lived up to the agreement because they don't report what they do. But so they have been doing this, and some of the estimates of the number of people that they have abducted worldwide are just astronomical. And it gets you into the question of creating a new race, a new hybrid race with greater IQs than we have and so on. And this has been going on for quite a long while now. But this isn't the first time in the galaxy or the cosmos that this has happened, and certainly I think we are partly hybrids of a different sort. It's just that our genetic makeup is
different than A, it was in the days of the Neanderthals, and probably different than it will be at some future time. A za vas koji se možda zapitali, čemu skrivanje ako su toliko superiorni u odnosu na nas? Zašto jednostavno otvoreno ne naprave ono što su naumili? Nije da ih mi možemo nekako spriječiti. Stvar je u tome da situacija ni izbliza nije tako jednostavna. Vrsta s kojom je američka vlada tih godina sklopila pakt, o čemu je prošli tjedan govorio i Jaime Shedd, je ni više ni manje obična skupina otpadnika koja radi jedino za svoju korist. I ljude gleda samo kao sredstvo za ispunjenje svog cilja. Postoji više vrsta ovakve bića koja sliče izgledom i morate biti izuzetno oprezni u kontaktu s njima jer nikada ne možete biti 100% sigurni o kome je točno riječ. Međutim, dogovor između ovih bića američke vlade nije prošao nezapaženo među drugim vrstama među kojima su određene skupine okupljene u takozvanu Galaktičku federaciju. Federacija koja nakon susreta s Gracima reagira i šalje svoje predstavnike u obliku pledijaca koji su nudili drugačiji dogovor. Za razliku od Grace-a, pledici su nudili suradnju i tehnologiju za razvoj planeta, imali su samo jedan jedini uvjet. Svjetske sile, uključujući Sjedinjene Američke Države, morale se riješiti svog nuklearnog naoružanja, koje ne samo da predstavlja opasnost za naš planet, predstavlja opasnost i za čitav svemir. Because Corso was considering that the aliens were a threat, and he would probably modify that today and say one or two species are a threat, but most of them are not a threat. Most of them are friendly, they're our neighbors and are probably our relatives, and they want to help us, and they would have helped us with medical problems and agricultural problems and all of these things if we had just been willing to give up our atomic weapons, because this is the thing that they fear about us most, because the way the cosmos is constructed, it's a hole. And every time a bomb goes off here, it affects all the whole cosmos, really. Just goes out in waves everywhere. Možete samo pokušati zamisliti kako je takav prijedlog legao vojnim licima koji bi se trebali odreći svog najvećeg oružja. Naravno da nisu bili oduševljeni s takvim prijedlogom i odbili su ga, te su nastavili suradnju sa Grace-ima koji nisu imali previše zahtjeva i njih previše zanimalo naše nuklearno naoružanje. Oni su željeli samo jedno. I bio je to genetski materijal biljnog i životinskog svijeta sa glavnom nagradom, vašom DNA. Sve o čemu je pričao Bob Lazar i letelici pogona kojim je radio, rezultat su te suradnje. Moderna civilizacija koju gledate danas i koja je u 70 godina više napredovala nego prijašnjih 7000 godina, rezultati te suradnje. Nakon Roosevelta iz 1947. godine pušten je duh iz boce i ponovno su krenula turbulentnija vremena koja se nastavila sve do današnjih dana. Nakon zadnjeg pada prije 12000 godina, ovaj planet se nalazi pod posebnom zaštitom i uvijek volimo usporediti sa današnjom Sirijom recimo. Deseci interesnih skupina, ogromne velesile koje su pružale svoju šapu, ali vlada status quo. Vlada status povuci potegni. Nitko se ne usudi napraviti značajan korak i ući u potpuni sukob i rat. Ista stvar u kozmičkim okvirima se događa sa pod navodnicima vašim planetom. Svi vi potomci ste drevnih civilizacija koja su znala za ova bića. Rezultat ste genetskih izmjena, rezultat ste miješanja među vrstama koja je trajala milijone godina. Svi vi rezultat ste različitih interesnih skupina koja putem vas želi zadržati svoj utjecaj. Ovo je igra koja traje milijonima godina i u ovom trenutku vi ste krajnji rezultat. Ekstremno visoki, niski, crni, plavi, crveni ili pjegavi, drastično različite crta lica i tjelesnih proporcija. Dobri ili loši, svi ste na ovom istom svemirskom brodu zvanom Zemlja, na kojem različite sile u šahovskoj bitci igraju svoj meč. I to već tisućama godina. Mnogi ljudi, uključujući ova dva čovjeka koje smo spomenuli u današnjem, ali u prijašnjem videu, vjeruju u ovakav scenarij. Mnogi ljudi smatraju da je relativno miran period od više tisuća godina upravo završio. I cijeli svijet je u pripremi za veliko razotkrivanje koje će se uskoro dogoditi. Sve se ubrzava i čini se da su određene sile izgubile svoje strpljenje. U ovoj današnjoj uvodnoj priči želio sam približiti shvaćanje određene skupine ljudi koja priča neku drugačiju i alternativnu povijest. Povijest koja će šokirati mnoge ljude. I u idućem velikom videu koji stiže jako, jako brzo. Otićemo na sam početak vremena. Na sam početak naše priče i nastanka Galaktičke federacije u koju vjeruju mnogi ljudi.
jedna jako zanimljiva priča koja će nas odvesti milijarde i milijune godina u prošlost, na sam početak svemira i na sam početak našeg sunčevog sustava i mjesta kojim su se nekada kretali sami bogovi. Vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav. I think it is their fondest hope that we will stop without intervention, because as I understand it, this is not the first time that the world's been faced with that dilemma, that there have been previous catastrophes. How many, I'm not exactly sure, but several. And they don't want us to have another one. And if they can stop us and keep the planet habitable, that would be their fondest dream, I do believe, because it's one of the nicest planets, I'm told, and one that they like to visit, and sometimes maybe exploit some of its resources and this sort of thing. And so they don't want us to, one more time, duplicate what Mars did and get into a showdown that wound up destroying one planet and making Mars uninhabitable unless you went underground. So their stake in it is very high, and the frequency of visits increased very, very much, very substantially after the first atomic bomb was tested, and then again after the first atomic bomb was put off in Hiroshima on my birthday, unfortunately. So they want for us, but we're stubborn. We're warfaring, we have a history of bloody wars, and we kill millions of people, and for some reason there are a lot of people around who just think that that's the way to go, and that you protect yourself by having a bigger proportion of your national income go into armaments than into all other areas, including healthcare and education and all of the good things of life. And then ultimately, if you get a race going, which is going on at the present time, certainly in a space race, which has begun, and if it isn't stopped, if I say heaven help us, I guess I mean it literally, because I'm not sure that we have the brains to stop it ourselves.